Pozdrav svima. U ovom videu ćemo riješiti pripremu za ispit znanja iz gradiva Pravac za treće razrede srednjih škola. Krećemo sa prvim zadatkom. Jednadžbe pravaca dane su u implicitnom obliku i trebamo ih napisati u eksplicitnom. U ovom tu zadatku trebamo član koji sadržava y ostaviti na lijevoj strani, znači u A zadatku je to minus 3y, a članove sa x i bez nepoznanice prebaciti na desnu stranu. Znači minus 3y je minus 2x minus 6 i sad podijelimo sve sa minus 3. Dobijemo y je jednako 2 trećine x plus 2. U eksplicitnom obliku možemo vidjeti kakav je nagib pravca, to je 2 trećine, on je dakle rastući i njegov odsječak na osi y je plus 2. Isto to napravimo i sa b dijelom zadatka. Dakle, 2y je jednako minus 3x plus 4. Podijelimo sve sa 2 i dobijemo da je y jednako minus 3 polovine x i plus 2. Prema tome, ovaj drugi pravac pod B je padajući, jer mu je nagib minus 3 polovine, a ima isti odsječak na osi y kao i prvi pravac plus 2. U zadatku 2 potrebno je napraviti obrnuto, znači jednadžbe su već u eksplicitnom obliku, treba ih napisati u implicitnom. U prvom zadatku možemo samo y prebaciti na desnu stranu i napisati 0 je jednako 6x minus y plus 3, odnosno kad zamijenimo strane 6x minus y plus 3 jednako je 0. Uvijek probajte slijediti ovaj poredak da prvo ide član sa x-om pa sa y-om pa onda slobodni član. U zadatku pod b moramo prvo množiti sve sa 3. Dobijemo 3y je jednako x plus 6 i također član sa y ćemo prebaciti na desnu stranu. 0 je jednako x minus 3y plus 6. Odnosno, konačna jednadžba pravca pod b u implicitnom obliku glasi x minus 3y plus 6 jednako je 0. Idemo na zadatak 3. Trebamo odrediti nagib pravca AB i kut koji taj pravac zatvara s pozitivnim smjerom osi x. Zadane su dvije točke kroz koje pravac prolazi. To su koordinate x1, y1 i x2, y2. Formula za nagib glasi ovako. K je jednako y2 minus y1 kroz x2 minus x1. Kad uvrstimo ove koordinate, dobit ćemo 7 minus 3 u brojniku, a u nazivniku 5 plus 3. I to je onda 4 osmine ili 1 polovina. Dakle, otkrili smo nagib pravca, a kut kojeg taj pravac zatvara sa pozitivnim smjerom x osi se nađe po jednostavnoj formuli alfa je tangensa minus prvu od k. Znači uzmemo tangensa minus prvu od jedne polovine i to će biti 26 stupnjeva. Stupnjeva i 34 kutne minute. Znači, samo moramo paziti da smo na digitronu u modu za stupnjeve, a ne radijane. U zadatku 4 moramo odrediti jednadžbu pravca čiji je koeficijent smjera jednak minus 2 trećine. Znači, ovo nam je k. I pravac prolazi točkom minus 1, 2. To su x, y koordinate.
Opća jednadžba pravca glasi y je k x plus l. I sad u tu opću jednadžbu uvrštavamo ove naše podatke. Znači stavljamo 2 je jednako minus 2 trećine puta minus 1 i plus l. L nam je jedina nepoznanica. Dobivamo onda 2 je jednako 2 trećine plus l i l će biti 2 cijela minus 2 trećine i l je 4 trećine. Jednadžba pravca onda glasi y je jednako minus 2 trećine x. To je ovo što smo znali već na početku i sad samo dodamo l na kraj. Plus 4 trećine. Evo, ovo je konačno rješenje zadatka 4. I tu ćemo isto označiti za zadatak 3. 26, 34 i ova tu jedna polovina. U zadatku 5 dan je pravac u implicitnom obliku 2x plus 4y minus 8 jednako 0 i točka sa koordinatama 4 minus 1. Trebamo odrediti pravac paralelan sa danim pravcem koji prolazi točkom T i pravac okomit na dani pravac koji prolazi točkom T. Točka T će svakako imati koordinate x, y. I sad ovaj pravac koji nam je zadan moramo prebaciti u eksplicitni oblik, kao u prvom zadatku. Dakle, 4y, y ostavljamo na lijevoj strani, je jednako minus 2x plus 8. Dijelimo sve sa 4 i dobijemo da je y jednako minus 1 polovina x i plus 2. Iz ovoga vidimo koeficijent smjera ili nagib našeg zadanog pravca. Tako da ćemo u podzadatku A, s obzirom da pravac mora biti paralelan sa danim pravcem, uzeti isti taj k. K će nam biti minus 1 polovina. I ove x, y koordinate točke T. I opet to sve uvrštavamo u opći oblik pravca, y je kx plus l. Paralelni pravci imaju jednak nagib ili koeficijent smjera, dakle zbog toga smo uzeli minus 1 polovinu. Stavljamo sad minus 1 je jednako minus 1 polovina puta 4 i plus l. Iz ove jednadžbe ćemo dobiti l, tu će biti nakon kraćenja minus 2 i l će biti jednak 1. Kad taj pravac zapišemo do kraja, njegova jednadžba je onda minus 1 polovina x plus 1. U B zadatku za okomitost moramo koeficijent smjera ili nagib prebaciti u recipročan i po predznaku suprotan broj. Dakle, u B zadatku ćemo uzeti k koji je jednak 2. Dakle, jednu polovinu bi okrenuli u 2 kroz 1 i ovaj minus bi maknuli, odnosno stavili plus. I onda ista stvar se radi u B dijelu, samo imamo drugačiji koeficijent smjera. Opet y je kx plus l, uzimamo istu točku. Dakle, minus 1 je jednako 2 puta 4 plus l. Iz ovoga će l biti minus 9. Minus 1, minus 8. I onda jednadžba pravca pod B je jednaka y je 2x minus 9. Dakle, ovo je rješenje B dijela i ovo tu je rješenje A dijela zadatka. U zadatku 6 imamo tri točke zadane. Od njih jedna je sa nepoznatom y koordinatom. Preko točaka B i C možemo odrediti jednadžbu pravca. Koristimo onu dugačku formulu y minus y1 jednako y2 minus y1 kroz x2 minus x1,
što množi x minus x1. Točku B ćemo uzeti kao x1, y1, a točku C kao x2, y2. Nakon uvrštavanja onda imamo y minus 3 je jednako minus 1 minus 3 kroz 5 plus 3. I to sve množi x plus 3. Nakon sređivanja dobit ćemo y minus 3. Ovo je minus 4 kroz 8, to je minus 1 polovina. Dakle, minus 1 polovina x i minus 3 polovine. I kad prebacimo još ovu trojku, dobit ćemo jednadžbu našeg pravca kroz točke B i C. Minus 1 polovina x i plus 3 polovine. U tu jednadžbu pravca koju smo sad dobili, uvrštavamo jedinu poznatu koordinatu točke A, a to je x jednako minus 1 i nađemo njezin y pripadajući. Dakle, minus 1 polovina puta minus 1 plus 3 polovine. Ovo će biti jedna polovina plus tri polovine, to je četiri polovine i y je jednako 2. I to je rješenje ovog zadatka. Ordinata točke A, našli smo je, to je točka y jednako 2. Odnosno točka A ima svoje potpune koordinate minus 1,2. Sada smo već na zadatku 7. Stranice trokuta leže na pravcima 2x minus 9y minus 30 jednako 0, 2x minus y plus 2 jednako 0 i 6x plus 5y minus 26 jednako 0. Koje od sljedećih točaka leže unutar trokuta? 5, 0, minus 1, minus 2 i 5, minus 1. Sve ove pravce ćemo prebaciti prvo u eksplicitni oblik. Prvi od njih znači bi bio 2 devetine x minus 30 devetina. Drugi pravac je jednostavniji, y je jednak 2x plus 2. I treći, y je jednako minus 6 petina x plus 26 petina. Sada ćemo to skicirati na koordinatnom sustavu. Dakle, prvi pravac sjeće os y u minus 30 devetina. Recimo neke ovdje, ima ovakav sporo rastući karakter. Zatim drugi pravac sjeće os y u dvojici. To je tu recimo, ima brzo rastući karakter. Znači, ovako ćemo napraviti. I treći pravac sjeća os y u 26 petina i padajući je. Tako da će on biti otprilike ovako. Evo ovako. I sad pogledamo točke. 5, 0 je prva točka. Minus 1, minus 2. Minus 1, minus 2. Ovo bi taman trebalo biti unutar. Znači tu negdje je točka B. Točka C, 5, minus 1.
ona neće biti, znači točka C ne pripada, predaleko je. I točka 5.0 također. Ona se nalazi ovdje. Dakle, samo točka B leži unutar trokuta. Trebaju se nacrtati pravci što točnije u koordinatnom sustavu i onda možemo odrediti koje točke leže unutar trokuta. U zadatku 8 traži se površina trokuta što ga s osi abscisa zatvaraju pravci 3x minus 4y jednako 0 i 3x minus 2y minus 6 jednako 0. Oba pravca ćemo prebaciti u eksplicitni oblik. Ovdje imamo 4y je 3x, odnosno y je 3/4x. A ovdje imamo 2y je jednako 3x minus 6. I onda je y jednak 3/2x minus 3. Sad ćemo nacrtati ove pravce. Pravac y jednako 3/4x prolazi ishodištem i još točkom 4, 3. Tu nek bude 4. I trojka ovdje. I to ćemo crtati, recimo, crvenom bojom. Evo ovako. To je prvi pravac, a drugi pravac sječe os y u minus 3. Dakle, ovdje i druga koordinata, recimo, ako bi uzeli za x točku 2, dobili bi onda 0. Znači ovdje. Evo ga. To je drugi pravac. Kolika je površina trokuta što ga s osi abscisa zatvaraju ova dva pravca. Dakle, os abscisa je os x, to je ova tu os, i taj trokut je ovaj ovdje trokut koji je nastao. Trebamo naći samo visinu tog trokuta i onda ćemo, s obzirom da je osnovica ovdje i dugačka je 2, preko formule stranica puta visina naći površinu. Znači a puta v kroz 2. Znamo da je ovih tu 2 već osnovica trokuta. Gdje se ova dva pravca sjeku? To ćemo saznati kad riješimo sustav. Znači izjednačimo njihove jednadžbe iz eksplicitnog oblika. 3/4x je 3/2x minus 3. Pomnožimo sve sa 4 i dobijemo da je 3x jednako 6x minus 12. 3x je onda 12 i x je jednak 4. Y koordinata je tog sjecišta jednaka 3, dakle sjeku se definitivno u točki 4, 3. To znači da je visina ovog trokuta jednaka 3. I onda u našoj formuli za površinu stavimo 2 puta 3 kroz 2 i to će biti površina od 3 kvadratne jedinice. 3 kvadratne jedinice. Evo ga, to je rješenje zadatka 8.
Zatim u devetom zadatku trebamo jednadžbe pravca zapisati u segmentnom obliku. Segmentni oblik se napravi tako da bilo koji broj koji imamo u jednadžbi ostavimo na desnoj strani jednadžbe pravca. Znači pišemo 2x minus 3y jednako je u ovom slučaju minus 6. I zatim s tim brojem sa desne strane podijelimo jednadžbu. Dobit ćemo 2x kroz minus 6 minus 3y kroz minus 6 jednako je 1. I sad samo pokratimo što možemo. 2 i minus 6 se krate, tako da ćemo imati x kroz minus 3. Minusi se tu ponište, kao i 3 i 6, i dobit ćemo plus y kroz 2, jednako je 1. I to je prvi segmentni oblik, dakle, a dio zadatka je gotov. U b dijelu imamo y je 6x minus 3. Dakle, napravimo sljedeće. Minus 6x plus y jednako je minus 3. Sad podijelimo sve sa minus 3 i dobit ćemo da je 2x plus y kroz minus 3 jednako 1. Za segmentni oblik moramo napraviti još samo sljedeće. Kako je 2x prvi član, to je isto kao da piše x kroz jedna polovina. Plus y kroz minus 3 jednako je 1. Jer x podijeljen s jednom polovinom naravno da je 2x. I što je karakteristično za taj segmentni oblik? To što odsječci na x i y osi se nalaze u njegovoj jednadžbi. Dakle, ovaj tu broj minus 3 se naziva m, a ovaj tu broj 2 se naziva n. Odsječak ovog pravca na osi x je minus 3, a na osi y je 2. Isto tako kod ovog drugog pravca, odsječak na osi x je jedna polovina i naziva se m, a odsječak na osi y je minus 3 i naziva se n. I to ćemo iskoristiti naravno u desetom zadatku, gdje se traži kolika je površina trokuta što ga s koordinatnim osima zatvara pravac 3x plus y minus 3 jednako 0. Svi zadaci ovog tipa se rješavaju prebacivanjem upravo u segmentni oblik. Znači stavimo 3x plus y jednako 3, podijelimo sve sa 3, dobijemo x plus y kroz 3 jednako je 1, s tim da ovaj x gledamo kao x kroz 1. I sad smo dobili naše odsječke m i n. M je 1, n je jednak 3. I vrijedi jednostavna formula za površinu trokuta, apsolutna vrijednost od m puta n kroz 2. M puta n je 3, apsolutna vrijednost ostaje 3, tako da je površina 3 polovine ili 1,5 kvadratna jedinica. Evo ga, to je taj zadatak. I sad u 11. točkom t sa koordinatama 4 minus 3 moramo položiti pravac tako da površina trokuta što ga on tvori s koordinatnim osima bude jednak 3. Ova točka ima koordinate x, y. Pa kad ju uvrstimo u jednadžbu pravca koja glasi y je jednako kx plus l, odnosno još bolje, idemo odmah u segmentni oblik. Znači napisat ćemo segmentni oblik ove jednadžbe pravca. Segmentni oblik glasi x kroz m plus y kroz n jednako je 1. I još znamo da površina trokuta što ga ovaj pravac tvori s koordinatnim osima mora biti 3.
tako da stavljamo apsolutna vrijednost od m puta n podijeljena sa 2 mora biti jednaka 3. I sad ćemo uvrstiti točku u segmentni oblik, znači 4 kroz m minus 3 kroz n jednako je 1. Nakon toga ćemo riješiti ovu jednadžbu sa apsolutnom vrijednosti, znači m puta n mora biti po apsolutnoj vrijednosti 6, tako da ćemo imati dvije varijante. M puta n može biti 6 i m puta n može biti jednako minus 6. U prvom slučaju n će biti 6 kroz m i uvrštavamo ga ovdje. Znači dobit ćemo 4 kroz m. Minus 3 kroz n će biti minus 3m kroz 6. I to je jednako 1. Množenjem sa 6m će ovo preći u kvadratnu jednadžbu. 24 minus 3m na kvadrat jednako je 6m. I dobivamo 3m na kvadrat plus 6m minus 24. Jednako je 0. Ovu kvadratnu još možemo podijeliti sa 3. Dobit ćemo m na kvadrat plus 2m minus 8. Što znači da će rješenja biti 2 i 4. Dakle, m1 je jednako minus 4 i m2 je jednak broju 2. Preko ovog uvjeta n je 6 kroz m, dobijemo i n odsječak, znači n1 je 6 kroz minus 4 minus 3 polovine. n2 je jednak 6 kroz 2, znači 3. I sad smo već dobili dvije jednadžbe pravca koje su rješenje ovog zadatka. Znači x kroz minus 4 plus y kroz minus 3 polovine jednako 1. To je prvi. I još x kroz 2 plus y kroz 3 jednako je također 1. Druga dva još rješenja se dobiju nakon što se uzme ova tu varijanta. M puta n je minus 6 i dobije se još jedna kvadratna sa dva rješenja za nepoznanicu m. Dakle, u drugom slučaju n je jednako minus 6 kroz m. I na taj način se dobiju još dva pravca koji stvaraju površinu trokuta, točno 3. Sa koordinatnim osima. Evo, to bi bilo sve ukratko o pravcu. Tu je priprema za ispit. Nadam se da će nekome koristiti. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav.